isprovociraj svoj um, bezumni čovječe. Tako šute dok pričaju glasno. Mogu da čujem sve ono što tajno sprovode. I kako da gledam u beskrajni svod, kad progutaće me drveta god. Ja sam negdje bio bog i genijalnost je bila moj broj, ali sad sam obično biće. Duša je negdje ostavljena da živi sama. Ona je, kažu, svima i svemu, da li sad kad je daleko, pomišlja kako je svoja dama. Da li se osjeća usamljenom ili slobodnom, da li joj je svaki razum prepreka ili je pametnija, a možda sam samo ja bio glup. I sad negdje ničem kao cvijet i kao životinja se davim, jedem crve i ljutožderski tužno trave. I sad me guše glave, zašto ne skrijem svoj identitet skrivajući lice. Dajem svakom da me znade, a zaslužio gotovo da niko nije. I ime moje kao da će stajati na mom čelu, tek kad više ne budem umio da pričam. I u muškarcu često spoznajem ženu i obratno je ista slika. Kako da objasniš ko si, kad ti je najveći domet koncept? Kako da očekuješ da znaš drugog? Kad si sebi nepoznanice dosje.